Što je postoperativna groznica? Postoperativna vrućica je abnormalno visoka temperatura koja slijedi nakon kirurške operacije. Iako može biti uzrokovana infekcijom, često se čini da se temperatura javlja u odsutnosti infekcije te pojačani upalni odgovor na stres operacije. Drugi uzroci uključuju oštećenje krvnih žila i probleme s plućima, a općenito je groznica česta pojava kod kirurških bolesnika. Obično se postoperativna groznica koja nije uzrokovana infekcijom sama riješi u roku od dva dana nakon operacije. Iako definicije postoperativne groznice mogu varirati ovisno o zdravstvenim tijelima u različitim područjima, Tipičan primjer definicije poslije operacijske groznice je temperatura iznad 100 stupnjeva F, oko 38 stupnjeva C, tijekom dva dana. Alternativno, pacijent može imati diagnozu ako ima temperaturu iznad 102 stupnja F, oko 39 stupnjeva C, samo jedan dan. Prisutnost tih visokih temperatura u usporedbi s normalnom temperaturom ljudskog tijela od 37 stupnjevac ukazuje na to da tijelo provodi upalni odgovor koji je organizirao imunološki sustav. Upala i visoka temperatura dio su imunološkog odgovora na mikrobnu infekciju, a mogu biti prisutne i kada mikrobi ne napadaju tijelo. Poslije operacijska groznica vrlo je česta nakon operacije i ne predstavlja uvijek ozbiljan rizik za pacijenta. Ponekad, međutim, uzrok groznice može biti potencijalno opasan po život, kao što je infekcija ili krvni ugrušak. Obično, vrućica koja se javlja nakon operacije, a zatim nestaje unutar dva dana, nije uzrokovana infekcijom. Pacijenti s ovom vrstom postoperativne groznice obično su u većini. Kada pacijent još uvijek ima povišenu temperaturu nakon tri dana, liječnik obično traži ozbiljnije uzroke od kratkotrajnog upalnog odgovora na operaciju. Mikrobiološki patogeni mogu zaraziti mjesto incizije napravljene za operaciju ili utjecati na mjesta unutar tijela koja su bila uključena u operaciju. Ako osoba također mora koristiti kateter, koji je cijev umetnuta u tijelo, mikrobi mogu zaraziti kateter i mjesto umetanja. Ako infekcija raste i uđe u krvotok, pacijent je pod značajnim rizikom od smrti. Ako postoperativna groznica traje tri dana i nastavlja se, liječnik može uzeti uzorke za mikrobiološka ispitivanja kako bi pronašao infektivne patogene. Neki ozbiljni slučajevi postoperativne groznice ne potječu od infekcija, već od drugih oblika oštećenja organizma. Atelactasis je stanje u kojem područja pluća koja zamjenjuju novi zrak za stari kolaps ugljičnog dioksida i više ne mogu obavljati svoj posao. Krvne žile također mogu puknuti, ili se krv može ugrušiti abnormalno, stvarajući potencijalno opasne uvjete poput krvnih ugrušaka i hematoma. Vrućica nakon operacije se prati kako bi se osiguralo da niti jedan od ovih opasnih uzroka visoke temperature nije prisutan.